Kad je on prvi put Bojnača u glave u Eteru se zavrtila? U Eteru je za Banju Veče snimljena, studijski, odmah je otišla na Radio Split. A mislim na Hrvatskoj televiziji da je odmah početkom iduće godine. Tako da, a ona je nekoliko mjeseci prije snimljena na običnoj kaseti. Tu je ušla među nama i bila je već tada popularna među braniteljima. A kad je nastala studijska snimka, ona je kao i stopa ispaljena odavde iz Čavoglave. Tako da, kao hit veliki je odmah bila, popraćena je bila takvom euforijom. Jer smo išli braniti Hrvatsku i stvarati državu. Tako je ta pjesma, dakle, kad je bilo okruženje, bilo i ja, tako je nešto je bilo. Ona je tako iz mene išla, tako iskreno, tako, ne misleći da može ona biti velika pjesma i da može biti tako popularna. Međutim, dakle, taj sami naš zanos i želja da se vrati sloboda je ona jedan krik bila na vremenu. Krik način na koji smo mi, dakle, pokušavali skrenuti pažnju na ono što se događa. Ali onim cijelim, dakle, pjesmama, svim dakle, pjesmama, domovnim pjesmama, ona je kazala jednu drugačiju notu, jednu poruku drugačiju, tako da možemo joj danas dati nešto što ona zapravo je, a to je simbolika, ona je ostala jedan od simbola Domovinskog rata i djelajući mu, izvodeći je, slušajući je, se budi sjećanjima